Dan kosidbe na Kupresu. Strljanica. Kovanica polegla po travi, polegla. Dani kosidbe na Kupresu tradicionalni je događaj poznat još po nazivu Strljanica, kojemu se vesele Kuprešaci, ali i stanovnici mnogih mjesta Bosne i Hercegovine, Dalmacije i drugih krajeva koji uživaju u našim starim običajima i svemu što je za njih vezano. Mnogi Kuprešaci rasuti po svijetu prema Strljanici planiraju svoje godišnje odmore. Svi žele sudjelovati i uživati u ljepotama predivne, rascvjetane Kupreške visoravni i događajima na Kupreškom polju, gdje će se susresti s mnogim poznanicima. Tu će se naći u nekim prošlim vremenima i običajima koji, kao da su ovdje stali, i čekaju da se pokažu svake godine prve nedjelje u mjesecu srpnju. Mnogi posjetitelji se zanimaju odakle taj naziv Strljanica, pa ni mnogim Kuprešacima nije jasno kako je nastao. Prema nekim izvorima i prema narodnoj predaji, još u vrijeme Turaka na Kupreškom polju su se sastajali hajduci i uskoci, te su uvježbali svoju družinu. Natjecali su se u mačevanju, hrvanju, sječenju i strijeljanju, te su te pitome livade na lijevoj obali riječice Milača ispod sela Gornji Malovan dobile naziv Strljanice. Poznati hajduk iz Malovana bio je Andrija Šimić i uskok Stojan Janković, pa u toj narodnoj predaji vjerojatno ima istine. Manifestacija Kosidba na Kupresu, Strljanica, održavala se na tim livadama sve do 1960. godine, pa je tako i sama manifestacija po tim livadama i dobila ime. Od 1960. cijela manifestacija je premještena nasred Kupreškoga polja kod Riličkog mosta radi lakše dostupnosti posjetiteljima i veće pogodnosti natjecateljima. I nakon odlaska Turaka, narod se okupljao na Strljanicama i promatrao natjecanje momaka u raznim disciplinama. Trčanje, bacanje kamena s ramena, potezanje klipa i konopca i slično. Kako je Kupreški kraj oduvijek živio i opstajao od poljoprivrede, a osobito od stočarstva koje nije bilo nomadsko, te je trebalo mnogobrojna grla stoke prehraniti kroz duge i teške zime, moralo se nakositi i pokupiti velike količine sjena, pa se vremenom uvodi i nova natjecateljska disciplina, kosidba, gdje su se odmjeravale muška snaga i vještina u košenju trave. Uvode se i nagrade za natjecatelje. Za vrijeme Austro-Ugarske država daje poticaje za najbolja grla stoke, krava, ovaca i konja, da bi stimulirala napredak i uzgoj što bolje stoke. Za opstanak, kao pomoć u svakodnevnom radu i životu, u davna vremena služio je konj, pa se s vremenom u natjecanje uvode i konjske utrke. U početku samo domaćih malih bosanskih konja, a kasnije i posebne utrke većih rasnih konja, kao posebne discipline. Malo pomalo, svake godine su pridodavane nove natjecateljske discipline kao i one stare. Utrke momaka, utrke u vrećama, potezanje konopca, bacanje kamena s ramena itd. Gdje god se okupljao narod, događala se i neka trgovina. Ljudi su donosili razne proizvode koje su trampili ili prodavali za novac. Tu se moglo naći svega što je potrebno jednom domaćinstvu, od kosa i brusova, vodira, vila i grablji, kosišća i držalica, fučija, kaca, bukara i busača, stapova i mečaja, brezovih i sirkovih metli, sađaka i sačeva, maša i mašica, do pletećih igala, noževa i čakija, a kasnije i razne bižuterije, domaćeg platna i druge robe. Mlado, staro i nejako, prve nedjelje u mjesecu srpnju, na konjskim zapregama, na konjima, pješice, a posljednjih desetljeća sve više automobilima, slijeva se na Strljanicu. Neki da se natječu, neki da gledaju natjecanja, neki da nekoga vide, a neki da budu viđeni. Ori se pjesma Kupreškim poljem, igraju se kola, zemlja se trese od tvrdih momačkih koraka i djevojačkih poskakivanja. Momci zagledaju cure, cure nakićene u narodnim nošnjama zagledaju momke,
i ne samo cure i momci, nego i njihova rodbina, zagledaju, zamiraju i begenišu. Raspituju se o curama i momcima, želeći izabrati sebi što bolje i od što boljeg roda i plemena. Mnogi su se mladi upoznali na streljanici, a neki su se i oženili, uskočivši curu sa streljanice. Na kraju se najviše pričalo o kosidbi. Svaki prijavljeni kosac dobije svoju parcelu koju treba pokositi što brže i što bolje. Svijet se skupi oko obilježenih parcela i navija dok kosci kose i na kraju stručno povjerenstvo odluči tko je kozbaša, najbolji kosac, junak za tu godinu i za pamćenje. Svaki kosac je u narodnoj nošnji i svaki ima uza se svoju kupelicu koja mu nosi vodu i odmiče travu s otkosa da mu je lakše kositi. Cure su u svečanim narodnim nošnjama. To su supruge, sestre ili djevojke kosaca. Najbolja tri kosca dobivaju nagrade, a kozbaša je samo jedan. Teško bi bilo opisati sva događanja i sva natjecanja sa streljanice, ali najviše pozornosti privlače kosci i konjske utrke. Naravno, i ostala natjecanja su jako važna. Važno je i čije grlo stoke je najbolje, čiji je momak svima utekao, tko je najdalje bacio kamen, čija je ekipa pobjedila na potezanju konopca. Sve je važno, ali dan brzo prođe, te se povorke u noć, umorne, vraćaju iz polja. Streljanica je od 2021. godine uvrštena na listu svjetske kulturne nematerijalne baštine pod zaštitom UNESCO-a.